Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pred vama je još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Grad Kaštela i ove godine organizira prijevoz na groblja. Prijem za svjetskog prvaka u kickboksingu Luku Žuljevića. Prijem za kaštelanske mažoretkinje. Crljenak i rođaci, festival posvećen vinu. Tradicionalno uoči blagdana svih svetih, predstavnici grada Kaštela položili su vijence i zapalili svijeće za sve hrvatske branitelje i prvog hrvatskog predsjednika doktora Franju Tuđmana. Blagdan svih svetih i dušni dan i ove se godine u Kaštelima dostojno obilježio. Vijence i svijeće položili su predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata, članovi zajednice utemeljitelja HDZ-a doktora Franje Tuđmana Kaštela, te predstavnici grada Kaštela na čelu sa gradonačelnikom Denisom Ivanovićem, te zamjenicom gradonačelnika Jadrankom Matok Bosančić i predsjednikom gradskog vijeća Ivanom Udovičićem. Pa evo, ovo su dani kad se prisjetimo svi naših pokojnih, naše rodbine, naših prijatelja, na poseban način evo, svih hrvatskih branitelja, a mi kaštelani normalno evo, kaštelanskih branitelja i kaštelanske Zagore. Pa evo, ovo je, mogu reći, jedan dan ili dani kad evo, moramo njima odati jedno posebno poštovanje, pomoliti se za duše njihove, odati im počast polaganje vijenaca, paljenje svijeća. Njih 58 ovdje s područja Kaštela i Kaštelanske Zagore su dali svoje živote da bi mi danas evo imali ovu slobodu i neovisnu nam Republiku Hrvatsku. Da nije bilo ovih ljudi, ovih 58 hrvatskih sinova, ne bi bilo naše slobode, ali ne. Ovo su Kaštela, ovo je... kako bi se reklo, prelomna granica između juga i sjevera. Ovdje mi kažemo između Primorja i naše Zagore dične. Na najljepšem mjestu, ja mislim da je podignut ovaj spomenik i on je u srcima i duši svakog kaštelanima. A mene posebno, kad se ovdje nađem, zaintrigiraju svaki put iznova, isto kao da i prvi put čitam stihovi našega pučkog pjesnika Ive Cvitića, pa ću i čak i citirati. Spomen ovi tvrdi, stina je na stini, vični znamen zašto padoše nam sini. Živote su dali za našu slobodu, kroz rat domovinski svom hrvatskom rodu. Petu godinu za redom grad Kaštela organizira besplatan prijevoz na groblja. To smo u prethodnih par godina uveli u tradiciju da imamo besplatan prijevoz do groblja. Dakle, u subotu tokom cijeloga dana odnosno kombi će voziti uglavnom sa stanica, autobusnih stanica do groblja, dakle za normalno Sučuraz, Gomilica, Kambelovac, Lukšić, stari, novi. Dakle, na stanicama autobusnim svi oni koji nemaju prijevoza, evo, imat će priliku da ih se odveze i vrati sa groblja. Gradonačelnik grada Kaštela, Denis Ivanović, upriličio je prijem za kaštelanskog sportaša Luku Žuljevića, koji je na svjetskom kickboksing natjecanju u Italiji u kategoriji do 89 kg osvojio po drugi put prvo mjesto. Luka Žuljević, kaštelanski kickboksač, okrunio se još jednim zlatom na svjetskom natjecanju u Italiji. Tim povodom gradonačelnik Kaštela Denis Ivanović ugostio ga je u gradskoj upravi. A osjećaj, evo, mislim, moram vam priznat, ne bi tija biti nešto na jedan način hvalisav, ali evo, pomalo se privikavamo malo na ta osvajanja tih svjetskih europskih prvenstava. Ali onaj, u početku je to prije bilo jeli, lipši osjećaj, sad je već to malo, jeli, kako sam više puta to ostvario, tako da mi je ono, to mi je već jeli, pomalo onaj,
znam kako bi se izrazio. Rutina. Evo, u jednom dijelu rutina neka. A da se trud uvijek isplati, vrlo dobro zna i trenerica Ivana. Znači, Luka je, što sam rekla, uz Miljenka i Dobrilu postao brand Kaštela što se tiče u svijetu kickboksinga. To je dokaz da krv, zno i suze samo mogu dati dobre rezultate. A to je on i dokazao i sad se samo treba ostati zadržati malo u svjetskom vrhu da nas promovira. Izvrsnom kickboksaču, ali i svim ostalim sportašima, veliku podršku pruža i grad Kaštela, čiji je svojevrsni brend već dugi niz godina, upravo Luka. Dugi niz godina, uistinu svake godine ovi mladi dođu sa novim medaljama, sa novim peharima, uistinu evo, od prvaka Europe, prvaka svijeta i uistinu ponosni smo. Ovo je do sada najbolji rezultat hrvatske reprezentacije, istaknuo izbornik. Hrvatska reprezentacija je nastupila sa 35 takmičara. Bilo ih je znači, u tvrdoj opciji i mekoj opciji. U tvrdoj opciji smo osvojili 8 zlatnih medalja, srebra i bronci, ne znam tačno koliko smo osvojili, osvojili smo ja mislim par bronci i 7-8 srebrnih medalja i ovo je najbolji uspjeh hrvatske reprezentacije u zadnjih 30 godina. Luki je ovo treća zlatna medalja koju je osvojio na europskim i svjetskim natjecanjima. U gradskoj je upravi upriličeno primanje za kaštelanske mažoretkinje povodom iznimnog uspjeha na europskom natjecanju. Na 24. europskom prvenstvu u mažoret plesu te 34. europskom prvenstvu u twirlingu kaštelanske mažoretkinje ostvarile su izvrstan rezultat. Tim povodom za njih je upriličen prijem u gradskoj upravi u Kaštel Sučurcu, a riječi dobrodošlice uputili su im gradonačelnik Denis Ivanović te njegova zamjenica Jadranka Matok-Bosančić. Ono isto što je evo lipo, što se ime grada Kaštela uistinu evo na račun njih, na račun njihovog predstavljanja može čuti u cijelome svijetu i doista mogu reći da su oni naši turistički glasnici koji evo čine reklamu gradu Kaštela. Kako je to sve izgledalo na prvenstvima u Poreču, mogli smo čuti od predsjednice udruge. Natjecali smo se u kategorijama tradicionalnog mažoret plesa i parade, to su kategorije koje su grupni ples i imali smo solo nastupe i duo, oba, dakle sve to pričam o mažoretu, a cure su sudjelovale i u natjecanju u twirlingu, dakle kako solo nastupima, tako kao dio nacionalnog tima i jedan duo. Svi su ostvarili izvrsne rezultate i evo ponosni smo na njih iznimno, a ponosni smo evo i zbog činjenice da kao klub relativno iz malog mjesta možemo predstavljati kontinuirano Republiku Hrvatsku na tako jednim velikim natjecanjima i kao što je naša trenerica ranije rekla, u nekim kategorijama kada iziđu kaštelanske mažoretkinje to se sa nekom posebnom pozornošću prati. Trud i zalaganje te vježbanje u svim vremenskim uvjetima za rezultat imaju upravo ovo. Prisiljeni smo bili trenirati u svim mogućim, odnosno nemogućim vremenskim uvjetima jer nismo imali dvoranu više mjeseci, tako da smo eto i online trenirali, čak je jedno natjecanje bilo online gdje smo također ostvarili uspjehe, nismo dosta spomenuli. Eto, od 2 stupnja do plus 45 u dvorani je bilo ovo ljeto stvarno nekad nepodnošljivo trenirati, ali eto, uspjeli smo i isplatilo se. Pa ovo iskustvo, trenutno što se tiče ove godine, mogu reći da nam je ova godina bila najteža do sada, s obzirom na pripreme, cure su imale školu online, malo u školi, malo kod kuće. Mislim, i vremenske uvjete imali smo malo dvorane zbog stanja s koronavirusom. Mislim da je ova godina bila definitivno najteža do sada, ali evo uspjele smo što rezultati pokazuju. Da, ja sam strašno ponosna na svoje cure i nadam se da će tako i nastaviti.
jer nikad nije ništa ljepše nego kad vidite ono razdragana lica da dobiju ono zlato i onaj osmijeh i viku. To je meni, recimo, najbolja nagrada. Gradonačelnik Ivanović mažoretkinjama je uz čestitke predao i ček na 5000 kuna kao nagradu za ovaj izniman uspjeh. U Kaštelima se od 11. do 13. studenog organizira jedinstveno događanje posvećeno Crljenku Kaštelanskom, festival Zimfest. Crljenak i rođaci, Zimfest, festival posvećen kaštelanskom vinu Crljenku, višednevno je događanje koje se po prvi puta organizira u Kaštelima. Na enogastro druženju predstavit će se crna vina i kaštelanska baština, a sve u organizaciji Rere i klastera Zora. Osim vina, svi sudionici imati će priliku uživati u brojnim kaštelanskim specijalitetima, koje će pripremati vrsni kuhar Antun Nišević uz pomoć ostalih profesionalnih kuhara, ali i kuhara amatera. Ipak smo došli do tog momenta da smo predstavili prvi Zimfest 2021 u godini u kojoj obilježavamo 20 godina od otkrića da su Kaštela pradomovina Zinfandela, da je kaštelanski crljenak direktni predak Zinfandela. Posebno ponavljam, me veseli što smo uspjeli prirediti, uspjeli smo osmisliti ovakvu jednu feštu, Zimfest, koja je, evo, cijenimo, po prvi put se događa u Europi. Znamo da u Americi se to događa na, recimo, beskonačno puta i na beskonačno mjesta. Nadamo se da će ova naša fešta imati jedan dobar smjer i dobar put i da će ta fešta postati tradicionalna. Očekuje nas od 11. do 13. studenog, očekuje nas baš jedno onako gastro druženje, wine and food event, kojem želimo predstaviti naša crna vina, posebno naš kaštelanski crljenak, i želimo predstaviti i gastro baštinu kaštelansku. Vi ste svi već upoznati da smo mi to onako na jedan dobar način osmislili. Napravili smo 7 veličanstvenih jela za 7 naših jedinica lokalne samouprave, ne jedinica, nego 7 mjesnih zajednica. Mi smo to već feštali godinama, sada zajedno sa Crljenkom ćemo feštati našu gastro baštinu kaštelansku. Koliko je ovakav događaj bitan za turizam i izvan turističke sezone, istaknula je Nada Mašić, direktorica turističke zajednice grada Kaštela. Ovim Zimfestom upravo kroz 11. mjesec, znači izvan glavne turističke sezone, i ne samo sa takvim manifestacijama kao što je recimo ovaj festival Crljenka u Kaštelima, ali zapravo očigledno produžujemo i turističku sezonu, a i stvara se jedna atrakcija za dolazak gostiju upravo u to vrijeme u destinaciju u Kaštela, u Hrvatsku, u regiju. Sad nije važno gdje točno, važno je za nas da to budu Kaštela, jer se radi o zaista jednom kaštelanskom biseru, jedinstvenom u svijetu. Porijeklo Zinfandela u Kaštelima, to je jedno i neponovljivo, i čini mi se da bi to i zapravo i trebao biti motiv dolaska i gostiju u Kaštela, a i u Hrvatsku, iz cijelog svijeta, ne samo iz našeg bližeg okruženja. Zimfest će se održati u sklopu projekta Revival, financiranog sredstvima iz prekogranične suradnje Interreg Italija-Hrvatska. Kao što sam već rekla, Splitsko-dalmatinska županija godinama ulaže u selektivne oblike turizma. Na ovaj način potičemo zapravo tradicijski enogastro baštinu, odnosno podizanje kvalitete kulturno-turističke i enogastro ponude, a zajedno s time zapravo radimo na razvoju, odnosno stvaranju resursne osnove kako bi stvorili 365 turizam. RERA, razvojna agencija RERA, i mi na projektu Revival surađujemo kroz projekt Dalmacija Storytelling Destinacija, te smo kroz ovaj vid suradnje zapravo razvili niz projekata koji zapravo pričaju priču ne samo o Kaštelima, već i o kaštelanskim vinima. Osim degustacija jela i kušanja vina, predstavljat će se i projekti, održavati radionice sa somelijerima, bit će prikazan dokumentarni film o vinima i vinarima, te biti predstavljena slikovnica Crljenak kaštelanski junak, u kojoj će biti prikazan odlazak Crljenka te povratak u domovinu. Thank you.
Poštovani gledatelji, toliko u ovotjednom izdanju Kronike grada Kaštela. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav!